Nakon što su učenici pokazali načelnici općine Marija Gorica što su pripremili, stručni žiri imao je pune ruke posla odabrati po tri najbolje maske u svakom od prva četiri razreda osnovne škole Ante Kovačića koji su bili u posjeti jer je u svaku bilo uloženo mnogo truda i kreativnosti. Maskirala sam se u robota da mogu preplašiti prijatelje i da mi bude zabavno. Evo, što si to dostojila, si prvo mjesto, što si to dobila i kako si zadovoljna? Dobila sam igru, ljepilo, olovku i ravnalo. Igrao sam se u solo. Maskirao sam te zato jer sam htio probati napraviti ovaj kljun i cijelu masku. I osvojio sam nagradu. Eto, mala ali skromna, ja zadovoljan. Maskirao sam se u ronioca zato što mi je ljeto najdraže godišnje doba, a u ljeti ljudi rone, a sad je zima, tako da dam malo ljeta zimi. Evo, osvojio si jednu od prve tri nagrade, evo što si dobio i jesi sretan? Jako sam sretan, dobio sam koktu, kemijsku sa više boja, ravnalo, šiljilo i olovka. Evo, reci mi, zašto voliš maškare, Ina? Volim ih zato što zabavne su, to je jedan poseban dan u godini, barem za mene, i ideš ljudima po kućama, dobivaš nešto ako su ljudi dobri, a ako ne, barem im odplešeš i zabaviš ih. Što si se maskirao i zašto? U farmera. A zašto? Pa tak. Jer volim poljoprivredu i traktore i životinje. Vodoinstalatera. Zašto? Dobro je biti. Lijepo je. Jako sam sretan što je moj brat osvojio. I jako sam sretan zbog maškara. I jako sam sretan što se ovo ovdje dogodilo. I jako sam sretan zbog svojih prijatelja koji su osvojili nagradu. Ovom tradicionalnom posjetu općinskoj načelnici raduju se i učenici, ali i djelatnici škole, jer maškare su najveseliji dan. Veselimo se, radujemo se, eto malo i ludujemo i dajemo si malo oduška da nismo uvijek u onim okvirima u kojima moramo biti kao škola i kao odgojno-obrazovna ustanova. A danas smo evo upriličili ovaj posjet zato što je sljedeći tjedan, kad baš u utorak i pada fašnik, drugi dio zimskih praznika, pa smo mi odlučili eto baš danas prošetati centrom Marije Gorice kroz ovu tradicionalnu dječju fašničku povorku i kao što sam rekla ovdje provesti nekoliko sati u zgradi općine. Trebamo tradiciju zadržati, evo maškare su krenule od naše škole pa sve do naše općine. Vidite da su stvarno djeca vesela, zabavljamo se, počastili smo i s krafnama i sa sokićima, a ove godine smo napravili jedan pomak dalje, nagradili smo prvo, drugo i treće mjesto za prvi, drugi, treći, četvrti razred. Evo, odabrali smo stručni žiri koji su prepoznali maske, koje su se doista potrudili na jedan način da su se doma sami osmislili masku i došli prezentirati u našu općinu. Danas je općina njihova, pitali smo i što bi još željeli da im napravimo, da im bude još ljepše, ugodnije živjeti u Mariji Gorici. Male maškare preuzele su tako bar na jedan dan vlast u općinskoj zgradi u Mariji Gorici, koju su ispunili šarenilom maski i dječjim smijehom.